Anita, čuli smo Ivu Sanadera koji tvrdi da državno odvjetništvo ucjenjuje Fiolića i Čobankovića da svjedoče protiv njega. Što na to kaže Petar Čobanković? Pa nema govora o ucjenama. Petar Čobanković kaže da je spreman odgovarati za kupoprodaju zgrade u Planinskoj ulici. Danas kaže da mu je žao što je umiješan u tu aferu, no ističe kako mu je ipak savjest donekle čista jer se on u toj aferi materijalno nije okoristio. Kako stvari sada stoje, sve je izglednija njegova nagodba s tužiteljima. Očekivao je Petar Čobanković skidanje zastupničkog imuniteta. Nije ga iznenadilo, no nije ga ostavilo ni ravnodušnim. Osjećam se vrlo loše, pomalo na neki način i razočarano, ali nažalost to je nešto što, evo, što je posljedica nečega što se zbilo u 2009. godini. To je normalan proces da se ide na skidanje imuniteta i ja ću, evo, nastojati dalje raditi na raditi na dokazivanju svoje nevinosti. Pokajnički se prisjeća bivši ministar kupoprodaje zgrade u Planinskoj, zgrade zbog koje će s bivšim šefom Sanaderom na optuženičku klupu. Na neki način bi se moglo kazati da sam bio prisiljen, ali isto tako kazat ću da sam možda bio malo naivan, da sam možda malo previše vjerovao određenim ljudima i evo, desilo se. Nažalost, sada kada bi se vratio u prošlost, naravno da po cijenu čak i da više ne bude ministar, ne bi to odradio. No vrijeme se ne može vratiti, zna to jako dobro bivši ministar Čobanković. Sve je izglednija njegova nagodba s državnim odvjetnikom. Jeste li se nagodili? Pa, tu smo na nekom putu, ćemo se to razriješiti na jednom dobrom putu. Milijuni od prodaje zgrade nisu završili u njegovom džepu, pravda se Čobanković. Na neki način mi je koliko toliko, koliko može biti, savjest mirna jer nisam imao nikakve materijalne koristi. Nekada prvi čovjek Vukovarsko-srijemskog HDZ-a, čovjek koji je na izborima HDZ-u donosio najviše zastupničkih mandata, zbog ovog procesa najavljuje svoju političku mirovinu. Što je tu je, ja naravno ću polako izlaziti iz politike i skupa sa svojom djecom raditi na vlastitom imanju. Prije mirovine, sudnica, mrlja za kraj političke karijere nekada najsimpatičnijeg ministra Sanaderovog kabineta. Anita, optužnica je podignuta, no to još uvijek ne znači da će Petar Čobanković sjesti na optuženičku klupu. Ne, on prvo treba odgovoriti na optužnicu, a kako smo vidjeli, Petar Čobanković i njegov odvjetnik nadaju se da će se nagoditi i na taj način izbjeći suđenje. Anita Martinović razgovarala je s Petrom Čobankovićem, bivšim potpredsjednikom vlade, optuženim za aferu Planinska.